Može, gospodin. Može. Dakle, današnja konferencija za tisak je isprovocirana, znači, o svim ovim događanjima, a o spajanju đakovačkih ljekarni i belomanastirskih u ljekarne Osijek. To je nastavak one priče koje smo imali, znači, još od prije 23.2. Prije svega pozdravio bih sve medije koji su prisutni i oni koji nisu, želim zahvaliti na podršci u opetovanoj, znači, blokadi izvještavanja sa naših konferencija za tisak. Znači, predmet današnje tiskovne konferencije je peticija protiv neosnovanog spajanja ljekarne Đakovo, ljekarne Beli Manastir i ljekarni Osijek u jednu ustanovu, ljekarnu Osječko-baranjske županije sa sjedištem u Osijeku. Te upućivanje ove peticije HDZ-a u Ministarstvu zdravlja aktualnom ministru, gospodinu Vargi. Na zadnjoj, znači, konferenciji za tisak, gradska organizacija HDZ-a od 23.2.2015. je upozorila javnost da će županija Osječko-baranjska na svojoj skupštini od 24.2.2015. donijeti pozitivnu odluku o pripajanju ljekarni Đakovo ljekarnama Osijek sa sjedištem u Osijeku. Unatoč protivljenju gradske organizacije HDZ-a Đakovo, te SDP-a također, niti gradsko rukovodstvo grada Đakova na čelu sa gradonačelnikom Rinkovićem, niti župan dr. Šišragić, HDSSB, te predsjednik županijske skupštine, gospodin Kapraljević, laboristi, nisu skinuli tu točku sa dnevnog reda. Dapače, na sjednici od 24.2.2015. dan poslije naše tiskovne konferencije, ta točka je stavljena na dnevni red i, nažalost, provučena je uz potporu laborista, znači HDSSB i laborista, dobili su većinu ruku na spajanje. Kako je sve išlo po ubrzanoj proceduri, nije se poštivala procedura, to znači da se nije konzultiralo radničko vijeće ljekarni Đakovo. Sjednica radničkog vijeća ljekarne Đakovo je održana nakon županijske skupštine, kad su shvatili, znači, da su kršili proceduru, iako ona nije obvezujuća, da se razumijemo, ali nije poštivana demokratska procedura. Dana 12. ožujka, znači 10 dana poslije usvajanja na županiji da se o spajanju, znači 12. ožujka također u ubrzanoj proceduri gdje su se zaposlenici jednostavno protivili pripajanju ljekarnama Osijek. Već 60 godina radnici rade samostalno i posluju pozitivno u vlastitom prostoru, plašeći se da je to prvi korak ka privatizaciji. Da ima elemenata vidi se iz nagle zainteresiranosti ljudi bliskih rukovodstvu HDSSB-a za učenjem farmakologije. Na jednom frizeri i ličioci i drugi polažu na veleučilištu za farmaceuta. Smatramo da ovdje i državno odvjetništvo ima posla. HDZ, gradska organizacija grada Đakova, nije imala druge mogućnosti nego se s peticijom usprotiviti ovakvim postupcima. Skupljeno je za kratko vrijeme od 2 tjedna preko 2500 potpisa građana koji su podržali istu inicijativu. Ovdje valja istaknuti da je i gradska organizacija SDP-a podržala inicijativu i da su njihovi članovi također. Međutim, i oni su u medijskoj blokadi, što je jako zanimljivo. Dvije najjače stranke u državi izblokirane u našim medijima. I ono što se izvještava kod nas, to je šturo u dvije rečenice, bez da građani imaju pravo na pristup informacijama. Prema tome, kako smo u medijskoj blokadi, inicijativa je jako dobro, spontano, bez velike pripreme prihvaćena među građanima. Da je bilo vremena, prikupili smo bez problema u mjesec dana i 10.000 potpisa. Ja ne pamtim da je jedan građanin kojemu se ponudilo da potpiše da je odbio. I svi su komentirali da Đakovačka katedrala ima točkove da bi je Osijek podvukao, ali hvala Bogu da nema. Prema tome, istu ovu peticiju ćemo nakon ove tiskovne konferencije dostaviti na ruke ministru zdravstva gospodinu Vargi na uvid u nadi da će se
zaustaviti provođenje odluke Županijske skupštine, te ostaviti ljekarne Đakovo u gradskom vlasništvu grada Đakova. Zašto se gradska vlast grada Đakova na čelu sa gradonačelnikom Vinkovićem i županijska vlast žure provući ovu odluku kod ministra, znači na brzinu, a ministar ne upozna sa situacijom? Da li je moguće da gradska vlast grada Đakova ne vidi moguće štetne posljedice tog ugovora od đakovačke ljekarne kao i na proračun grada Đakova? Štete bi mogle biti nepopravljive. Stoga molimo ministra zdravlja dr. Vargu da se zaustavi sporna inicijativa takozvane racionalizacije i ostavi u najgorem slučaju postojeće stanje. U prilogu ministru dostavit ćemo zapisnik sa radničkog vijeća ljekarni Đakovo od 12. ožujka 2015. godine. Sada se vraćam, pozdravljam. Skupili smo 2500 potpisa, cifra 2500 potpisa, koji se protive tome da se ljekarna Đakovo pripoji osječkim ljekarnama, a na tragu toga politike koju vodi gradonačelnik, štiteći kao do sad kroz ovih 14 godina građane i interese građana Đakova. Ja ću opet morat ponoviti jedan put još zbog medija, a ovaj put i zbog DORH-a, USKOK-a ili već koga. Gospodine gradonačelniče, 17.950.000 kuna. Mislim da se tu odgovori kriju. Koja stranka se financirala s tim novcem, na koje načine su se novci izvlačili i tražimo državne institucije, znači da poduzmu neke mjere. Nakon naše 8. presice gdje pitamo opet gradonačelnika gdje je 17.950.000 kuna, da se neko već napokon s tim pozabavi. Hvala lijepo.